je komu ča rekal i ki je ča ukrao. Jo, meni s tobom, novo li to je? Novo, staro, sve isti vrat. Ala, pali da vidimo kako ljudi slave. Ma ča slave? Šoldi troše, a će posle plakat, jadni, nimaju šoldi. Razel, šoldi, ča da tebe pazi kako spiši na novu godinu. Jo, učem uči, ali sve ćemo učiniti. Ajmo pa se. Poštovani gledatelji, dobrodošli u ekskluzivne vijesti. Izvanredne vijesti, čitavom Hrvatskom bruji vijest koju je pokrenuo najmoderniji prorok 21. stoljeća, prorok Cretinus Fecus. Naime, prema njegovim predviđanjima, večeras, točno u ponoć, trebao bi biti smak svijeta. Ekskluzivno za vas, Dnevnik HRT-a donosi intervju sa prorokom Cretinusom Fecusom. Kolegice Desnić, čujemo li se? Čujemo se, kolegice. Evo, ovdje pored mene stoji gospodin Cretinus Fecus, kontroverzni prorok koji je pokrenuo vijest o smaku svijeta. Gospodine Fecus, kako ste vi došli do informacije da će danas biti smak svijeta? Pa lijepo. A kako lijepo? Pa tako. Dobro, ali što mislite pod tako? Ono što sam i rekao. A budite, molim vas, malo precizniji. Dobro je. Znači, sve je započelo jednog jutra, 23. prosinca, kada sam pogledao u nebo i vidio da na nebu nema ni jedne zvijezde. Tako lijep. I sunčan dan, a na nebu ni jedne zvijezde. Čak i one, zapad, sjevernjače. Tada sam odmah shvatio da će doći do smaka svijeta. Dakle, vi ste se prije tjedan dana probudili i zaključili da će baš danas doći do smaka svijeta. Po vašim predviđanjima to baš danas trebalo biti. Pa da. Dakle, sja sunce, a zvijezde su nestale. Pa vaše objašnjenje zaista ima nekih znanstvenih temelja. Ali koliko vidim, još se ništa ne događa. Kako će se smak svijeta odvijati? Kakav scenarij vi predviđate? Pa znači ovako. Prvo će sunce pasti u more. Krvave kiše slijevat će se na naše krovove, a teške boje osvanjat će nebesima. Banke će konvertirati sve kredite u kune, institucije će raditi svoj posao. Pa smate, prije sat vremena Most je oformio vladu. Djeca će izaći van i igrati se, a mladi će prestati pit. Pa to su stvarno užasne vijesti. Hoćemo li mi to uopće uspjeti? Preživjeti. Ne. Nećemo. Ala? Security. Pojedinosti o smaku svijeta. Teka, rađe se zbiti. Vraćamo se tebi u studio. Hvala, kolegice. Stvarno šokantno. Šokantno. Krajnje šokantno. Nakon ove šokantne vijesti, svi ste vjerojatno u šoku. Ali ne paničarite. Večeras imamo ekskluzivnog gosta. Sa nama je večeras u studiju naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović! Večer, poštovana predsjednice. Dobar večer. Htjela bih se zahvaliti na vašem pozivu u studiju. Također, hvala svim biračima što smo zabrali pravi put za Hrvatsku.
Hvala ovaj predsjednice. Molim vas sada nakratko u stvarnost. Što vi mislite o večerašnjem smaku svijeta? Znate, nemam još mnogo detaljnih informacija. Moj tim radi na tome. Ali obećavam vam da dok sam ja vaša predsjednica u Hrvatskoj neće biti smaka svijeta. Hvala vam predsjednice na ovim ohrabrujućim riječima koje će zasigurno smanjiti paniku za 0,0002%. Doviđenja ili zbogom, uskoro ćemo doznati. U drugim vijestima, hrvatska vlada smatra da potražnja za namirnicama potrebnima za preživljavanje, poput vode, brašna, jaja, kondoma i toalet papira, mogli bi biti ključan faktor za povećanje deficita, te bi time Hrvatska napokon mogla izaći iz gospodarske krize. Sada me gluposti ovaj puti. Ma nisu to gluposti, čani svi čuča su rekli, doće kraj svita, ja još nisam sad skuhala. Sad! Croatia. And as you heard, there is going to be another the end of the world in Croatia. Moments ago, Croatian representative in the European Parliament, Ingrid Antičević Marinović, made a statement for the press conference. States of America, in name of the whole planet Earth, also made a statement. Our beloved ally, Croatia, is in great danger. They are facing the Armageddon. Death and destruction are upon them. Their destiny is inevitable, and so, for the sake of our country, we must end every relation and agreements that intertwine us with them. In order to prevent this enormous catastrophe from affecting our country, Croatia will be put in a quarantine. There is not much to do but to pray for them. They are in our thoughts and in our hearts. God bless America. Novogodišnju ekskluzivnu emisiju Žuti tisak hrvatske današnjice.
Poslušajte što vam večeras donosimo. Reakcije stanovnika otoka Raba na vijesti o smaku svijeta. Kako će poznati hrvatski tajkune se snaći u ovogodišnjem smaku svijeta? Ekskluzivnu vijest smo dobili. Ivica Todorić proglašen humanistom godine. Te kako na to reagira prosječan hrvatski građanin. A sada, dragi moji gledatelji, idemo pogledati što kažu naši Rabljani o najavljenom smaku svijeta. Op, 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 gospodine, gospodine. Imamo jedno pitanje za vas. Da, recite. Što biste napravili da je sutra smak svijeta? Pa napravili bi neki party. Party, za obitelj, za društvo. Pa, osobi u Hrvatskoj kažu da smo mi 20 godina iza, tako da onda imam još 20 godina lijepo ti da. Sutra da je smak svijeta. Iskoristila bi sva moguća nedolična ponašanja, prekršila bi sve moguće zakone i Boga i vraga i obavezno proglasila do par velegradom. Pa sve bi mogli iz more, gledala zelo sunce, okružen dragom ljudima, pio pivu, zapalio cigaru. To je to. Što bi se napravili da je sutra smak svijeta? Pa pokušao bi se pomiriti sa svim ljudima s kojima sam u zavadi. Tako da, na onaj drugi svijet, donjem bez dugova. Mir, dobre ljubav. Svima. Samo ljubav. Što bi se napravili da je sutra smak svijeta? Jo, svi žoli mi digaće imam i će imam za bunkerisama, sve. Tega bi jedan veliki kredit, bespovratni i svima bi podijelio. I šabio život i krkal bi, jel bi, jel, pil, gangal bi do kraja. Sto ljudi, a sto čudi, to ćete. E, sada slijedi prilog o kako će se poznati hrvatski tajkuni snaći u ovogodišnjem smaku svijeta. Evo, kolegica Purić javlja nam se sad. Purić, gdje nam je? Ima, izgleda, tehničke neke greškice. Purić! Čujemo se, kolegice. Evo, nažalost nismo mogli pronaći nijednog hrvatskog tajkuna jer su oni pobjegli na drugi kraj svijeta da bi izbjegli smak svijeta koji treba pogoditi Hrvatsku večeras. Ali uspjeli smo pronaći gospodina Seruma. Gospodine Serum, kako ćete vi prebroditi smak svijeta? Pa vidi, ja sam ti još za vrijeme onog prošlog smaka svijeta kupio parcelu na Misecu. Pa sam mislija ić gori. Nema. Zaista? A koliko vas je to koštalo? Ma ništa, povoljno. A možete biti malo precizni, ipak da hrvatski narod sazna kao su to cijene? Vidi, koštalo me 5000 eura po kvadratu. Ili brat bratu sve skupa 750.000 eura. Pa zbilja povoljno. Ali kako vi mislite doći do mjeseca? Vidi, kupio sam BMW-a, novog. Imam Ferrarija, imam Audi. Samo ne znam koji mi je draži i s kime bi prije iša gori. Dobro, dobro, ali kako ćete vi savladati problem gravitacije na mjesecu, znate? Kakav problem gravitacije, o čemu ti pričaš? Evo, javili se nam iz režije da nam je vrijeme isteklo. Nadam se da ćete uspjeti riješiti vaš problem. Eto. Dragi moji gledatelji i gledateljice, evo idemo sada na kratak predah uz reklame i onda ćemo nastaviti sa drugim dijelom emisije. Kratak predah uz reklame. Ostanite s nama. We'll be right back.
Evo nas natrag u studiju, evo nas s novom, napose, iznenađujućom informacijom. Naime, poznati hrvatski poduzetnik Ivica Todorić, koji je proglašen humanitarcem godine, donirao je sav svoj novac, nekretnine, aute u humanitarne svrhe, nadajući se da će tako doći u raj. Smatraju da ga je na ovo potaknuo već danas najavljeni smak svijeta. I evo, došli smo do kraja naše, vaše drage emisije. I iz Splita nam se javlja uživo naša Anđa. Anđa, Anđa, čujemo li se? Čujemo se! Pozdrav cijeloj! A čujemo Anđa. Se! Halo! Pozdrav cijeloj Hrvatskoj! Sa Splitske rive! Pokušat ćemo pronaći jednog splitskog građanina koji provodi poslije podne na rivi. Pa evo jednoga. Gospodine, možete ustati malo. Dobar dan, kako se zovete? Dobar dan. A zovem se Rvatina, kutko Rvatina. Gospodine Rvatina, kako se osjećate danas? Visoko. Kako molim? A tako. A što vi mislite o današnjem smaku svijeta? A moje mišljenje da mišljenje u ovom trenutku ne posjeduje. Dobro. A kako ćete vi provesti današnji dan, dakle, smak svijeta? A poću doma. Da ću mater šoldi, pojda kladionce, stave sve najduka. Ali jeste li vi sigurni da je to ispravan način za provesti posljednji dan svoga života? Mađa, normalna, kladionce je život. Puno vam hvala na vašem vremenu i opštivnim odgovorima. Doviđenja. Evo. Evo, kolegice, vraćamo ti se u studiju iz sa Splita. Pozdrav. Hrvatska, živjet što! Security, brzo! A neko ode sve kranu. Ode! Čaj! Ode ta praščevina više! Thank you.